Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji naučit ćemo kako osnosimetrično preslikati složenije likove, odnosno složenije crteže koji se sastoje od dužina, naravno može i od mnogokuta jer mnogokuti su obrubljeni dužinama, i od kružnica ili kružnih lukova. Pa na kraju videa ćemo evo osnosimetrično preslikati ovako jedno slovo N koje je zapravo u obliku mnogokuta i ovaj kružni luk. A prije nego što na to krenemo, evo da vam pokažem nekoliko materijala od mojih učenika, mojih bivših učenika. Ovo su stari materijali, zato su malo izgužvani ovi listovi. Recimo, ovo je rad moje bivše učenice Lucije Levar. Dakle, Lucija je nacrtala ruku, to jest šaku, to jest prste, koristeći dužine i kružne lukove. Jel, ova dva nokta su kao kružni lukovi, s tim da morate znati gdje je i središte kružnog luka. Ovdje je središte ovog kružnog luka, koje također morate preslikati da biste ovdje znali gdje ćete piknuti šester pa crtati kružni luk. I za ovaj kružni luk je ovdje središte, jel, pa se preslikava u tu istu točku. Ovo je rad od Marijane Lukač. Dakle, razna slova možete zapisati isto koristeći dužine i kružnice ili kružne lukove, pa i ove oble linije koje čine srce kao niz dužina. Ovo je rad od Ivice Havličeka. Ovo od Mateje Razum. Ovo od Katarine Lukač. Ovo od Tomislava Trnčića. I ovo od Tomislava Vučinića. Ovaj rad i sljedeći koji ću vam pokazati su radovi od učenika nižih razreda, znači prvi do četvrti razred, od moje kolegice iz škole, od učiteljice Branke Leljak. Ovaj rad je napravila Damajanti Kondres i napravljen je vodenim bojama, tako da je vodenim bojama nacrtan ovaj lijevi lik, ili desni, svejedno, a zatim je papir preklopljen dok su te boje bile još svježe, pa je otisak napravljen i na drugoj strani. A upravo u tome i je poanta osne simetrije. Dakle, ovaj pravac koji je os simetrije uvijek predstavlja kao taj pravac preko kojeg možemo presavinuti papir, pa se zapravo točno podudaraju dijelovi ovog lika. Znači, preklopit će se ovako njuška sa njuškom, ova ruka sa slikom te ruke, rep sa repom, ovo dolje zeleno sa zelenim. Znači, lijepo se podudaraju baš dio po dio. A ovo je rad učenice Mande Madaras, također napravljen vodenim bojicama. I on je dakle napravljen tako da je ovaj jedan lik napravljen vodenim bojama, a onda dok su one još bile svježe, papir presavinut, preklopljen i dobije se tako otisak na drugoj strani, odnosno osnosimetrična slika s obzirom na ovaj pravac preko kojeg je list preklopljen. I idemo sad riješiti ovaj zadatak koji sam najavila na početku videa. Dakle, idemo osnosimetrično preslikati ovo slovo N i ovaj luk s obzirom na ovaj pravac. Pa kao i uvijek do sad, osnosimetrično preko ovog pravca ćemo preslikati sve ove točke koji su vrhovi ovog mnogokuta koji oblikuje slovo N. Kako se preslikava svaka točka? Tako da iz nje povučemo okomicu na ovaj pravac koji je os simetrije, produžimo i na drugu stranu i onda prenesemo udaljenost od tog pravca do te točke na onu drugu stranu. Pa idemo onda napraviti okomice iz svih ovih točaka. Najdulju stranicu trokuta prislonimo uz pravac koji je os simetrije. Drugi trokut ili ravnalo ide s lijeve strane. S lijeve strane u odnosu na ono kad bismo se okrenuli prema ovom pravcu kao da je on ravno ispred nas, onda je ovo lijeva strana, znači s lijeve strane ide to ravnalo. Njega držim, trokut zakrenem preko pravog kuta, prislonim i odskližem do jednog vrha. Sad iz tog vrha povučem okomicu na istu ovu udaljenost na drugu stranu i još malo više. Odskližem do sljedećeg vrha i tako nastavim sa svim vrhovima. Kad smo napravili sve ove okomice, idemo prenijeti udaljenosti. Dakle, šestar pikam tu gdje je okomica presjekla os simetrije,
rastegnem do točke iz koje sam crtala tu okomicu i prenesem to na drugu stranu te zašestarim. Zatim na isti način nastavim sa svim ovim okomicama s prenošenjem udaljenosti, dakle opet šestar pikam u os simetrije, rastegnem do točke i prenesem za šestarim. Sad kad smo dobili točke s ove strane osi simetrije, idemo ih spajati. Ovdje naravno moramo paziti koja će se sa kojom spojiti i da bismo znali koje se ovdje spajaju, uočimo koje su ovdje bile spojene. Evo, na primjer, ja ću krenuti od ove dužine. Znači, ta dužina spaja ovu i ovu točku, pa ću naći slike ove i ove točke ovdje i njih spojiti. Dakle, slika ove točke, idemo po okomici, znači je ova tu točka, zapamtim ju, a rekli smo ovu dužinu preslikavamo, a slika ove točke, kad idemo po njenoj okomici, je ova tu točka. Znači, rekli smo ova i ova. Pa kao što su ove dvije točke bile spojene, vidimo crtu između njih, tako ćemo i njihove slike spojiti. Ovo ću plavom bojom crtati. Dalje nastavimo u smjeru u kojem želimo. Dakle, sad smo ovu dužinu osno simetrično preslikali, ona se preslikava u ovu. Ja ću sad nastaviti ovdje dalje. Dakle, kao što su ove dvije točke spojene crtom, tako ćemo i njihove slike. Slika ove točke je ova tu dolje točka, a slika ove je ova. Znači, te dvije isto spajam. Sad nastavljam dalje. Ova i ova, slika ove je ova tu, a slika od ove, kad idemo po okomici, je ova tu. Znači, ove dvije sad spajam. I to je osnosimetrična slika ove dužine. Nastavljam dalje. Ova i ova točka su bile spojene. Dakle, od ove je slika ovo, a od ove donje je ovo tu. Znači, spajam ovu sa ovom. Nastavljam dalje. Ovo tu je bila slika ove točke, sad je na redu ova crta, znači spajam ove dvije točke. Dalje imam iz ove točke ovamo spajam, znači slika od ove je ova, slika od ove tu gore je ova, znači ovu i ovu spajam. Dalje ova i ova točka su spojene, znači njihove slike su ove dvije točke, pa njih spajam. Dalje, ova točka sa ovom tu, to je na ovoj donjoj crti od ove dvije koje su blizu, znači ovu točku sa tu, sa ovom. Ovu točku spajam s ovom tu, slika od ove tu je ovdje, dakle ovu donju od ove dvije crte, ova donja sa ovom se spaja. I na kraju ove dvije se spoje, to su ove dvije. I evo, dobili smo sliku slova N. Sad još ovaj luk. Za crtanje luka moramo znati i gdje je njegovo središte. A središte ovog luka je upravo ova točka, ovaj vrh mnogokuta. Evo da provjerimo. Kad bi šestar piknula ovdje, rastegnula do jednog kraja tog luka, išla crtati ponovo taj luk, da li bi išla po tom istom luku? Bi. Dakle, kako ću sad dobiti sliku tog luka? Moram znati gdje je slika središta i gdje su slike ovih krajnjih točaka luka. Slika središta je ova tu točka, znači tu ću pikati šestar, a idemo još preslikati ove krajnje točke od luka, pa kad tu piknem šestar, rastegnut ću do jedne od tih točaka i nacrtati luk do one druge točke. Dakle, da bih preslikala krajnje točke luka, opet najdulju stranicu trokuta stavljam uz os simetrije, ravnalo ide s lijeve strane, zakrenem preko pravog kuta i odskližem do jedne krajnje točke luka, povučem iz nje okomicu na os simetrije, na istu udaljenost još malo više, i to isto napravimo i s drugom točkom, s drugom krajnjom točkom kružnog luka.
Sad prenesemo udaljenosti, dakle šestar pikam ovdje, rastegnem do ove točke i prenesem na drugu stranu. Zatim šestar pikam tu gdje je ova okomica, to je od ove tri ova najdonja, dakle gdje je ona presjekla os simetrije, rastegnem do krajnje točke kružnog luka i prenesem na drugu stranu. I to je na ovoj donjoj crti. Znači od ove točke do ove točke mora ići kružni luk, a šestar pikamo, rekli smo, ovdje. Dakle, šestar pikamo tu, rastegnemo do ove točke i luk će nam onda ići točno i do ove točke. I time je ovaj naš crtež gotov. I nadam se da ćete nakon ovog videa i sami znati raditi crteže poput mojih učenika, bilo zbog vlastite zabave, bilo možda zbog nekog plusića iz matematike. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal, komentirajte video i dijelite moje videe i drugima. Lijepi pozdrav svima!